Namjera vlade i Ministarstva zdravlja da sanira poslovanje bolnica je dobrodošla i neizbježna, no osim financijske sanacije, u Zakonu o sanaciji javnih ustanova leži i potencijalna opasnost za Čakovečku županijsku bolnicu. Istaknuli su predstavnici Hrvatskih laburista Stranke rada. Naime, ukoliko osnivač, u ovom slučaju Međimurska županija, ne uspije sanirati gubitke bolnice, mora podnijeti vladi prijedlog za sanaciju bolnice, ali uz predaju upravljačkih prava. Time bi, smatraju laburisti, došlo do regionalizacije bolnica. To znači da bi se županijskoj bolnici Čakovec, koji su nakon što je iseljena iz Feštetićevog Majura, sve svojim novcem platili i sagradili građani Međimurja, samo doprinosima i kreditima koji su još uvijek u otplati, mogli ukidati odjeli, preseliti u Varaždin, nešto u Koprivnicu, mogla bi se ukinuti i poliklinika uz primjenu činovničke logike, što u Čakovcu ne treba, jer ima već u Zagrebu, Varaždinu. Dakle, naša bi bolnica mogla, nakon te i tako propisane sanacije, postati hospicij, a ne više bolnica. Inače, Klub zastupnika Hrvatskih laburista Stranke rada u postupku donošenja zakona u Saboru podnio je amandmane na sporne članke. Tražeći da se u postupku sanacije ni u kom slučaju, bez suglasnosti osnivača vlasnika, znači u tom slučaju županije, bolnice ne može odlučiti o promjeni statusa ustanove ili donijeti odluka o ukidanju, spajanju, pripajanju ili drugim ustrojenim promjenama jedinica djelatnosti, jedinica samostalne djelatnosti, službi, specijaliziranih službi, odjela, ambulanti, odsjeka ili dnevnih bolnica. No amandmani su glatko odbijeni. Navedeni pak zakon, smatraju laburisti, otvara sve mogućnosti središnjoj vlasti, pa i za najveće strukturne, organizacijske i kadrovske promjene. Vlasnicima i osnivačima bolnice prava pak su potpuno i dugoročno suspendirana. Vratili se, mogli bi se naći s upravljačkim pravima u praznoj ljušturi nekad najbolje hrvatske bolnice. Zato pozivamo župana da se javno izjasni ukoliko ima taj problem pred svojim očima, dakle problem županijske bolnice, da nam objasni hoće li Međimurska županija sanirati problem bolnice ili će zatražiti ponuđenu, a zapravo neizbježnu i ucjenjivačku državnu sanaciju, ili će čekati lokalne izbore, pa će taj vrući krumpir kao i ostale probleme koji su ostali iz njegovog i iz prethodnog mandata ostaviti novoj vlasti u nasljeđe.